vladali su 12 godina u kontinuitetu, jel tako? Da vidimo da su oni svake godine gradili koliko sam ja ove godine uspio napraviti. Koliko bi toga bilo za 12 godina? Da vidimo šta sve nisu napravili za 12 godina. Pa da vam... Jeste, dodaj. Spojio je dvije mjesne zajednice, Hrvatsku Poljanu, Kiseljak sa Bokavićem. Idemo dalje. Spojio je dvije mjesne zajednice, Hrvatsku Poljanu, Kiseljak sa Bokavićem. Idemo.